Bjelovarska županija uz brojne mjere u poljoprivredi ima i mjeru znači za pčelare. Koliko je ta mjera izdašna, što ona u stvari donosi našim pčelarima uz sve ostale poljoprivredne mjere u našoj županiji? Obnovka u tijeku je raspisan natječaj za projektnu sjetvu koji će donijeti vjerojatno 26 ili 7 milijuna kuna kredita našim poljoprivrednicima. Međutim, danas raspisujemo i 15 ostalih mjera, a u to ulazi i niz mjera vezanih uz naše pčelarstvo. Međutim, naravno, postavlja se pitanje zašto se mi nalazimo ovdje, u gradu Bjelovaru, središtu, kod našeg domaćina gospodina Cindrića, zato što želimo podupirati ne samo pčelarstvo, nego uključiti i ono što je ključno, a to je zapravo završni proizvod. Tako da mi financiramo i sve ono što je vezano uz pripremu meda, uz flaširanje meda i u konačnici uz prodaju meda. To je ono što je najvažnije, zato što nije isto prodati naš med u bačvama ili u ovom slučaju u staklenkama. Prodaja preko praga je jedna od metoda da ovog trenutka naši pčelovi prežive dvije teške godine. Kad govorimo o tome, reći ću da naravno u to ide još niz dopunskih mjera koje su vrlo raznovrsne, kao što ste čuli, a istakao bih da time pratimo ono što je nešto nama na ponos, a to je da pčelari naše Bjelovarske županije su u vrhu po pčelarstvu Hrvatske, a po kvaliteti meda zapravo u vrhu europskog meda. To je ono što moramo dakle, i dalje ostaviti na toj ravni, ali ono što je ključno, mora biti završni proizvod u što boljoj formi, jedna od tih je naravno i ovom flaširanju. Uz projektnu sjetve, koliko su teške mjere koje županija ima prema poljoprivredi za ovu godinu? Ono što je ključno za dakle, naše mjere jeste da do sada jedan poljoprivrednik koji ima uvjete u 15 mjera koje su raspisane nije odbijen zbog nedostatka sredstava. Dakle, koliko god zahtjeva dođe, mi ćemo ih prihvatiti i isplatiti. Dakle, to je ono što je najvažnije. Mi smo poljoprivredna županija, poljoprivrednici moraju imati sigurnost da u ovom slučaju županija podupire sve ono što oni rade, a broj mjera je skoro pa najveći kad gledamo županiju u Hrvatskoj. Hvala.